Bolje rezultate pokušat će ostvariti i natjecatelji na dvije utrke koje se ovaj vikend održavaju u Zagrebu. O njima razgovaramo s našom gošćom Teom Kvardijan iz Društva sportske rekreacije Aktivan život. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, sutra je na rasporedu Zagrebčanka 512. Možete li nam reći nešto o toj vrlo poznatoj utrci? Da, to je zapravo jedna neobična utrka jer se trči stubama. Trči se u poslovnoj zgradi Zagrebčanka na 25. kat. Iako sam naziv kaže da je 512, zapravo nema 512 stuba, nego 490 stuba. Imamo jako puno natjecatelja. Ovo je zapravo nakon dvogodišnje pauze izdanje koje smo svi jedva čekali i zapravo eto, jedva ne možemo izdržati. Zašto je zovu najtežom utrkom? Zato što trčanje stubama zapravo je jedno od najtežih trčanja. Naravno, visinska je razlika. Upotrebljavaju se neki mišići koji se možda ne upotrebljavaju ovim klasičnim trčanjem, a i svi oni koji su do sada isprobali, mislim da mogu reći da je to jedno od najtežih koji su isprobali do sada. Ima nekoliko disciplina, neke zapravo zvuče dosta zastrašujuće. Da. Možete spomenuti barem neke. Da, ova solo zapravo zvuči onda jednostavno, to je samo jedno trčanje na 25. kat. Imamo duplo, to je za one koji žele ponoviti pa se popeti ponovo, ali imamo i za one najhrabrije mega, to je 4 trčanja. To je stvarno jedan poduhvat. Nemamo puno sudionika na megi, barem za sada, jer je ovo prvo izdanje takvog trčanja na 4 puta, ali ja vjerujem da će ih za iduće godine biti puno više. Ove godine imate nekoliko posebnih gosti. Tako je, jako smo ponosni zapravo na ovogodišnje goste, prije svega zato što imamo jednog trkača stepenicama svjetskog glasa. On je zapravo najbolji trkač stubama na svijetu. Dolazi iz Malezije, Wai Ching So se zove. Nevjerojatan trkač koji je ovdje došao srušiti dosadašnji rekord. A imamo i vatrogasca. Tako je, imamo i vatrogasca. Ja vjerujem da zapravo svi Stjepana Dubeca znaju. To je vatrogasac koji uvijek trči naše utrke, ali ono što je neobično je da trči u opremi vatrogasnoj koja ima 25 kg i on će ove godine trčati megu, znači 4 puta, a i svako njegovo trčanje gore zapravo ima jednu humanitarnu posvetu. Imamo i atletičara zlatnih i srebrnih rezultata. Tako je, imamo Kristijana Rubinića koji nam također dolazi. On je već bio na posteljima i isto je dobro poznat drugim trkačima, tako da konkurencija ove godine je opaka. Dakle, vrijedni ste za vikend, trčanje ponovno i u nedjelju kada je Zagrebačka milja, nešto o toj utrci. Tako je, odmah drugi dan imamo Zagrebačku milju za sve one koji nisu zainteresirani za stube. Zagrebačka milja se prvi puta održava ove godine, što nam je posebno drago, na 1609 metara za one koji ne znaju kolika zapravo iznosi milja, i to će biti na sveučilišnoj livadi preko puta nacionalne knjižnice. Isto tako, kažem, prvo izdanje, jako se tome veselimo. Po čemu je posebna? Pa posebno je po tome zapravo što se trči kronometarski, znači svakih 10 sekundi jedan natjecatelj starta. Ima stazu praktički za sebe koju mora istrčati i zapravo se pobjednik ne zna sve dok zadnji ne uđe u cilj. Ove su utrke dio kup natjecanja Zagreb Run. Možete li nešto reći o samom natjecanju? Tako je. Mi smo htjeli okrupniti, ajmo to tako reći, 3 utrke u kup Zagreb Run i zapravo potaknuti da se trkači priključe svim utrkama. Osim ovih navedenih Zagrebčanka 512 i milja, imamo i dobro poznati Zagrebački noćni cener koji, ajmo reći, jedna od najpoznatijih utrka u Hrvatskoj. To je noćna gradska utrka na 10 km i evo idući tjedan 6.9. imamo otvaranje prijava, pa vjerujem da su svi već onako nestrpljivi. Mogu primijetiti da je trčanje sve popularniji sport. Je li vi imate taj osjećaj, vi se tim aktivno bavite? Pa je. Trčanje je zapravo u zadnjih 10 godina napravilo jedan značajan iskorak. Mogli bismo reći da već 5+ godina je to broj 1 rekreacija u Hrvatskoj. Imamo sve više trkača koji nam se pridružuje svih životnih dobi, jer doista nema razloga zašto ne biste trčali, osim ako nemate nekih većih zdravstvenih problema, samo tenisice na noge i dobra volja. Zapravo zdrav život
i druženje, kao što vidim. Dakle, znam ljude koji putuju po Hrvatskoj ili trče razne utrke. Da, to je i stvar je druženja i nekako se trkači drže jedni sa drugima, imaju zajedničke teme, navijaju jedni za druge. To je jedna posebna zajednica. Puno vam hvala, želimo vam puno sreće. Hvala lijepa.